Najavio je i razgovor sa zvijezdom Juventusa Hasanom Salihamidžićem. Razgovarat ću sa njim. Vrlo brzo ću razgovarati sa njim. Ne znam na koji način, gdje, ali naću mogućnosti da se čujem sa Hasanom vrlo brzo. To je jedino što mogu sad reći. Mislim da je interesantan i kao igrač i kao čovjek. I najmanje ja kao selektor što mogu učiniti to je da pričam sa njim, da ga pokušam na neki način, pokušam da ga nagovorim.